Pozdravi iz za, za Srbije. Vozačima magla i niska oblačnost mogu otežavati vidljivost pored reka i u kotlinama. Tokom dana povremena kiša i mestimnično mokri kolovozu sigurno će dodatno usporavati vožnju, a zbog kojih se često dešavaju prekidi i zastoji u saobraćaju. U drugoj polovini dana zbog početka vikenda na putovima će van gradova biti više vozila, što je samo još jedan razlog da budu sporiji i oprezniji u vožnji. Letni turistička sezona je za nama, sada i na onim najfrekventnijim putovima manji broj vozila. Međutim, na pojedinim donicama zbog intenzivnih radova na redovnom održavanju puteva saobraćaj je obustavljen i preusmeren na obilazne pravce, dok je na većini samo usporen i odvija se uz neizmenično propuštanje. Na redu blok informacija koje dobijamo od javnog oduzeća putevi iz Srbije. Do 26. septembra u vremenu od 7 do 17 časova bit će obustavljen saobraćaj zbog radova na asfaltiranju regionalnog puta između Kokinog broda i Pribojske banje. Alternativni putni pravac vodi preko Bistrice. Do 30. septembra u periodu od 7 do 17 časova izvodit će se radovi na popravci potpornog zida, zaštitne ograde i mreže na stenskim kosinama magistralnog puta Užice Bela zemlja kod Surduka. U periodu od 7 do 17 časova za vreme radova zatvara se leva saobraćena traka i smera Užica, ali je za svaki smjer slobodnija po jedna saobraćena traka. Do sredine novembra planirana je potpuna rekonstrukcija kolovoza magistralnog puta između Čelarevi i Bačke Topole, zbog čega je saobraćaj obustavljen i preusmjeren na obilazni put koji vodi preko Gajdobre. Ujedno vozače sa ovog područja podsjećemo i na aktualnu obustavu saobraćaja između Bačkog Petrovca i Instituta za ratarstvo i povrtarstvo zbog čega se koristi obilazni regionalni put od Rumenke preko Zmajeva i Silbaša do Bačkog Petrovca. Na snazi obustava saobraćaja i na putu Šajkaš-đurđevo obilazni put vodi preko Budisavi na mostu preko reke Tise, na regionalnom putu Senta Čoka, zabranjeni sa saobraćaj teretnim vozilima, čija masa prelazi 20 tona, dok je za ostale kategorije smanjena brzina na 20 km na čas. Alternativni put vodi preko mosta kod Novog Kneževca, na putu Kanjiža Novi Kneževac. Prema posljednjim informacijama dobijenih od uprave granične policije, na putničkim terminalima nema dužih zadržavanja, dok se na teretnim u smjeru ka i Hrvatskoj čeka dugo i višsatno. Ceremonijalnim startom večera su 21 čas na gradskom trgu u Vrnjačkoj banji bit će svečan otvoren 55. Srbija Reli, koji se održava u dane vikenda u 12 specijalnih ispita, ukupne dužine staze od 152 km. U Reli učestvuje veliki broj posada, što nagoveštava pravi Reli spektakl. A ukoliko vam zatreba pomoć na putu, kontaktirajte naš operativni centar na telefon 1987. Vozačima želimo srećen put!